Dobar dan i dobrodošli. Povod ovog našeg okupljanja i druženja jeste Zagrebačka filozofija prakse. Ovo je zapravo jedan, zapravo jedan u nizu ovakvih i sličnih događaja koje organiziraju Arhiv Srba u Hrvatskoj i časopis Tragovi. Naime, ove godine navršava se nekoliko, nekoliko obljetnica, nekoliko važnih datuma, a koji se odnose na a koji se odnose na same, na začetnike, tako reći, te filozofske orijentacije. Sto je godina od rođenja Milana Kangrge, Branka Bošnjaka i Danka Grlića. Svi su redom bili 23. godište i 30 godina je od preuranjene smrti profesora Gaje Petrovića to je jedan naš mali, skromni doprinos o istaknutim predstavnicima Zagrebačkog praksisa ili Zagrebačke praksis škole. Naime, namjerno kažem škole. Zašto? Pa zato što se iz ostavštine Zagrebačkog praksisa dade zapravo naučiti sve ili gotovo sve o marksizmu i o mnoštvu njegovih nijansi a samim time i o čovjeku i njegovu i o čovjeku i njegovu svijetu i nastojanju zapravo da se taj svijet usmjeri, odnosno da se trajno usmjerava što je moguće humanijoj ljudskoj praksi ili riječima jednog praksisovca mlađe generacije profesora Veselina Golubovića valja nam biti na putu k povijesnom mišljenju novoga. Dakle, danas će biti riječi o nekadašnjim profesorima filozofskog fakulteta u Zagrebu Gaji Petroviću, Danku Grliću i Milanu Kangrgi a o kojima će govoriti današnji profesori koji su ovdje sa nama profesori mlađe generacije a koji su dio svoga istraživačkog rada akademskog posvetili zagrebačkom praksisu sa nama su danas profesor Hrvoje Jurić, koji će nam nešto kazati o Milanu Kangrgi, profesor Danko Grlić, profesor Goran Sunajko, koji će nam kazati nešto i govoriti o Danku Grliću i profesor Lino Veljak pričat će nam malo o Gaj Petroviću. Biće da kako govora o njihovom nasljeđu, i o njihovu radu koji je jugoslavensku, Marksi, jugoslavensku marksističku misao zapravo aktualizirao kao jedno nezaobilazno, nezaobilazno mjesto za sve one istraživače koji su se kroz tu spomenutu filozofsku orijentaciju namjeravali baviti čovjekom i njegovim svijetom, te je zapravo uveli u živu raspravu sa najrelevantnijim predstavnicima sveukupne marksističke tradicije i ne samo to naime stvorili su jedan e, zajednički inkluzivan i dostupan e, prostor kritike kreativnosti e, stvaralaštva i dijaloga unutar e, kojega se sistematično i intenzivno i sistematično zapravo e, promišljala čovjekova uloga i njegov položaj u poretku društvenog bitka I ne, samo, i ne samo to zapravo taj prostor imao je uh, vlastiti reljef čuveni uh, prak, čuveni časopis uh, praksis i ništa manje čuvenu uh, korčulansku ljetnu školu uh, a koji su oni uz još neka imena uh, bili idejni zapravo pokretači osnivači i nosioci uh, o značaju možda me, o, o međunarodnom zapravo značaju i relevantnosti E, časopisa Praksis i ljetne korčulanske škole možda e, najviše e, govore e, imena autora koji su e, sudjelovali e, u tome prostoru. E, Ernst Bloch, e, Eugen Fink, e, Herbert Marcuse, e, Henri Lefebvre, e, Karel Kozik, e, Jürgen Habermas, e, ne znam da li se Amerika Fromas spomenuo, bili su zapravo aktivno su sudjelovali, polemizirali, raspravljali, pisali priloge, a s nekim zapravo praksisovcima čak i prijateljevali, pozivajući ih na matične institucije i univerzitete da drže predavanja. Ono što zapravo želim istaknuti i smatram kao vrijednim jednim doprinosom vrijednim doprinosom praksisa jeste sljedeće. Naime, netko je jednom rekao, nisam više siguran, tko malo mi je izvor s vremenom nestao i sjećanja, da se čovjekom, da velika većina ljudi se kreće, odnosno da vlastite živote živi ciklično, u krugovima. I onda u jednom trenutku, kada taj krug postane dovoljno velik, čovjek pojedinac zapravo prestane biti svjestan da se vrti u krug odnosno postane nesvjestan da ne ide prema naprijed ovo prema naprijed mislim kao jednu samo spoznajnu aktivnost i kao jedno kretanje prema što svjesnim formama društvenosti i životnosti najgore zapravo u tome jeste ta u tom momentu jeste ta odsutnost odsutnost svijesti koja zapravo već sama po sebi implicira otuđenje. Praksisovci su prepoznali taj distopijski, začarani krug otuđenog života, unutar kojega se čovjek konformira upravo u tom raskoraku između još nesvjesnog i svjesnog i da kako ukazali su na mogućnost nadilaženja takvog stanja. A kretanje zapravo prema a kretanje prema e, tom svjesnom e, ima se e, ostvarivati kao i kroz novu. E, kroz to je sadržaj još neozbiljen, a čije ozbiljenje zapravo pretpostavlja e, e, djelovanje čovjeka kao kreativnog, e, autentičnog, stvaralačkog bića. Gajo Petrović tu je i takvu procesualnost novuma nazivao mišljenjem revolucije. Milan Kangrga revolucija, re a Danko Grlić je zapravo prepoznao tu, možemo to tako kazati, možda i najljudskiju ili i najljudski taj od svih ljudskih čina kao kroz stvaralaštvo lijepoga zapravo i za kraj ovog uvodnog slova ovaj, neću previše dužiti e, želim zapravo samo kazati da je u ishodištu praksisa e, ispod e, možda ponekad i prečesto teško prohodne e, pojmovne šume ili terminološkog labirinta e, zapravo se nalazi jedna veoma jednostavna i, i, i prosta težnja za emancipacijom čovjekova svijeta i samog čovjeka, odnosno jedna težnja zapravo za, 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 svijetom dostojnim svakog dostojnim čovjeka i zapravo svakog ljudskog bića. I sada bih zapravo zamolio ukoliko naš odgovorni i glavni urednik časopisa Tragovi, ukoliko se želi obratiti. Htio reći da kad smo pokretali naš časopis 2018. <gled> Zapravo ideja nam je bila da on ne bude samo mjesto objavljivanja, nego da bude i organizator događaja, da zapravo pokrene čitav niz tema i organizira diskusije ili predstavlja knjige ili konferencije. Tako da ovo je ovo jedan od takvih događaja. Mi smo dosad imali, ja mislim, 11 rasprava o knjigama i rukopisima neobjavljenim do sada. Imali smo konferenciju 18. o stogorišnici osnivanja Jugoslavije. Ovo sada bit i u septembru ćemo napraviti još jedan sličan događaj također sa jednom sličnom temom. I radimo jednu konferenciju za novembar od devedesetim godinama u Hrvatskoj. Tako da evo samo sam htio reći da nam je, da ovaj današnji događaj zapravo nam je Važan u tom kontekstu jer nije jedan jedini nego je zapravo samo jedan dodatni doprinos našoj želji da se u Zagrebu u okviru našeg časopisa i posebno povezano sa arhivom srba u Hrvatskoj, Hrvatskoj da zapravo oživimo, aktualiziramo i stavimo u fokus neke od tema koje možda ne bi bile sasvim dobro pokrivene ili možda uh, još uvijek ima prostora da se nešto doda na ono što se već napravilo evo u tom smislu pozivam vas naravno tko je zainteresiran da, da uzme ovdje primjerak našeg časopisa danas sam dobio ispis odnosno prelom novog broja tako da će sutra biti na hrčku ovaj majski broj, mi izlazimo dva puta godišnje i nadamo se da će neki od ovih e, od danas izloženih tekstova ili ideja biti kasnije pretvoreni u, u e, članak i također objavljeni u tragovima. Hvala vam što ste došli. Evo, vraćam sada riječ Andreju i njegovim gostima, našim gostima. Hvala lijepa, ovaj, profesore Joviću. A mi, ćemo, mi možemo početi sa izlaganjima. Prvi će nam se obratiti e, profesor Lino Veljak. Zapravo izlaganje će biti e, jedno za drugim, e, bez pauze, a onda ćemo otvoriti mogućnost e, postavljanja pitanja i diskusije. Hvala. Uz zahvalnost organizatoru na pozivu, e, dužan sam iskazati veliko priznanje organizatoru, što je ovaj povod obilježavanje nekih značajnih obljetnica iskoristio za ponovno otvaranje rasprave o trojici velikih mislilaca koji su predmet naših današnjih izlaganja prvi od njih je ne samo u smislu kronologije gajo petrović Gajo Petrović koji je bio filozof ili preciznije rečeno misilac svjetskog značaja i sada kada za nekoliko dana obilježavamo punih 30 godina od njegove prerane smrti dužni smo postaviti pitanje gdje je danas njegovo djelo? Znači li ono išta više od poglavlja u historiji hrvatske, srpske ili jugoslavenske filozofije? Moj odgovor na to pitanje unaprijed da kažem, bit će nječan, ali dopustite argumentaciju. prva pretpostavka jest da rezimiramo neka bitna pitanja ili neke bitne momente mišljenja gaje petrovića veoma često se i to ne bez ozbiljnog opravdanja navode dvije faze njegova stvaralaštva prva ili ranija faza u kojoj je vlastitu poziciju on imenovao kao filozofiju prakse i druga kasnija faza koju je definirao kao mišljenje revolucije e, Pritom, ozbiljni e, interpreti posve opravdano po mom sudu govore o bitnom kontinuitetu između te dvije faze. Pa se onda druga faza razumije kao produbljivanje mišljenja kako je oblikovano u uh, prvoj fazi. Dopuštajući da se njegovo nadmašivanje filozofije kao čiste teorije, što onda rezultira novim imenovanjem vlastitoga mišljenja označi i kao metafilozofija, a to je termin koji je očigledno preuzet od Henrija Lefevra, Gajo Petrović je oblikovao jedan unatoč svojeg prekratkog života prilično zaokružen opus i taj opus zahtijeva kritičko propitivanje i preispitivanje da bi na adekvatan način onda mogao biti i vrednovan. Prvi korak na tom putu preispitivanja moglo bi biti razmatranje pitanja što je u opusu Gaje Petrovića od središnjeg ili konstitutivnog značenja. Nisu krivu oni autori poput zaslužnog istraživača baštine praksisa Veselina Golubovića, koji smatraju da to središnje značenje pripada pitanju o mogućnosti revolucije. Inače, Golubović je svojedobno predložio da se mišljenje Gaje Petrovića definira jednim pomalo nezgrapnim e, naslovom Metafilozofija prakse kao e, mišljenje revolucije. A valja spomenuti da prema Guluboviću, Gaj Petrović nije niti prvi niti jedini koji je nakon Hegla pokušao prekoračiti granice metafizike i probiti se do jednog izvornijega mišljenja. Međutim, prema Goluboviću, ta njegova misona pustolovina po svom je karakteru takva da bi mogla biti nadahnuće naraštajima i da bi mogla biti izazovom suvremenim misliocima. Dakle, Mogućnost revolucije predstavlja prema većem broju interpreta središnji problem ili središnje pitanje ili središnju temu mišljenja Gaje Petrovića. Ali tu valja upozoriti na nešto što je od iznimne važnosti, pogotovo u cilju izbjegavanja nesporazuma, i plošnih razumijevanja. Naime, za Gaju Petrovića revolucija ne može biti svedena na politički, niti na socijalni prevrat, nego ona ima onto antropologijsko značenje koje upućuje na nužnost trajnog očovječivanja svijeta. A već iz toga, središnjost pitanja o mogućnosti revolucije, a ta je mogućnost revolucije u naslovu jedne njegove knjige označena kao mogućnost čovjeka. Ta središnjost nije ni pošto nekoj kontradikciji s tvrdnjom da središnjost u mišljenju Gaje Petrovića pripada humanizaciji, identično je s prevladavanjem otuđenja i samootuđenja dakle identično je sa razotuđenjem koje je naravno vezano s drugim ključnim pojmovima kao što su praksa socijalizam i sloboda razotuđenje kao proces nadmašivanja zatečenoga stanja u kojemu materijalna proizvodnja za zadovoljavanje neposrednih i proizvedenih životnih potreba postaje dominantnom, što znači povratak čovjeka iz raspršenog postojanja u sferama u njegovo ljudsko postojanje, Gajo Petrović ne vidi niti u utopijskom obnavljanju renesansnog ideala univerzalnog čovjeka, ali jednako tako niti u nekakvom uniformiranju kao u kidanju svih individualnih razlika među ljudima, a također to ne vidi niti u utopi savršene harmonije među različitim stranama ili oblicima ljudske djelatnosti, već taj povratak on vidi u savladavanju međusobne otuđenosti tih realno različitih strana jedne cijeline i u ukidanju privida da su to neke samostalne svere koje postoje nezavisno od čovjeka i u koje čovjek može da se uključi ili ne uključi. I zbog toga bitno područje razotuđenja nije nekako posebno područje, nego je pod navodnim znacima područje odnosa među područjima. Ili pod navodnim znacima područje borbe za savladavanje rastjepa čovjeka na međusobno suprotstavljene sfere. Riječ je dakle o čovjeku. Inače, sam taj pojam e, može biti e, problematičan. I u vezi s time, dopustite mi da e, navedem jednu e, koliko je meni e, poznato dosad nezapisanu anegdotu. Naime, vrativši se sa jednog gostovanja u Sjedinjenim američkim državama, koje je bilo ili negdje koncem 70. ili početkom 80. godina prošloga stoljeća, pa Petrović mi je ispričao kako je za vrijeme predavanja na tom nekom univerzitetu negdje na Srednjem zapadu u više navrata bio prekidan uzvicima negodovanja ženskog dijela publike. I zapitavši se što je krivo rekao, koji je e, razlog tom negodovanju, doznao je da je u pitanju njegovo uh, korištenje termina čovjek, men, koje je taj ženski dio publike ocijenio kao izraz androcentričnosti, ako ne i mizoginije, te su ga pokušale poučiti da bi ispravno bilo koristiti termin human being ili humankind. No, ostavimo po strani uh, tu terminologiju, je Petrović sasvim sigurno nije bio androcentrik, a pogotovo ne mizogin, e, tako da ćemo ovu terminologijsku problematiku naprosto staviti u zagrade i postaviti e, zajedno s njime pitanje što znači biti čovjek. To je pitanje koje prema njemu predstavlja bitno, pitanje našeg postojanja, pitanje koje filozofija, ako ne želi ostati po strani od života, ne može mimo ići. A to je zapravo pitanje o ljudskoj prirodi, na koje se ne bi smjelo odgovoriti niti nekakvim neutemeljenim, odnosno dogmama, predrasudama i etiketama impregniranim humanizmom, niti bi se smjelo odgovoriti naprosto na temelju empirijskih nalaza redukcionističkih postavljenih znanstvenih istraživanja, ali također niti pomoću abstraktne ontologijsko-antropologijske analize koja bi ostavljala po strani zbilski život, nego se na to pitanje valjano može odgovoriti samo polazeći od humanizma pojmenjenoga kao kreativnog mišljenja usmjerenoga na shvaćanje i sustvaranje biti čovjeka pri čemu priznavanje zajedničke ljudske prirode ne znači odbacivanje činjenice da, da je ljudska priroda kompleksna a niti činjenice da ona može poprimati različite historijske i socijalne forme istraživanje ljudske prirode moguće tek na temelju plodonosne suradnje empirijskih znanosti i filozofijske, odnosno da budemo sasvim precizni, onto antropologijske analize koja uzima u obzir samotruđeni oblik čovjekova birstovanja. Svrha ovoga humanistički, ali ne humanitarno, konotiranoga petrovićevog opovrgavanja kako fluidnog tako i fiksnog shvaćanja ljudske prirode leži u njegovoj teži da osigura pretpostavke za promišljanje mogućnosti razotuđenja a što je identično mišljenju mogućnosti čovjeka ili ili mišljenju revolucije pojam revolucije, pa onda je iz njega izvedena sintagma mišljenje revolucije, izazvao je, a po svemu sudeći i danas izaziva neke nesporazume i naravno kriva razumijevanja. Toga valja ponoviti. Revolucija za Gaju Petrovića ne znači puku promjenu državnog uređenja i društvenog poredka nego je ona u odlučujućoj mjeri obilježena ontoantropologijski, dospjevajući do toga da se razumije kao smisao bivstvovanja ili uvriježenom terminologijom smisao bitka. Pri tom valja napomenuti i naglasiti to što je revolucija određena kao smisao bivstvovanja Nipošto ne, znači da bi ljudi trebali čitav svoj život podrediti politici i društvenim djelatnostima, aktivizmu usmjerenom na revolucioniranje svijeta. Nego značenje te sintagme valja tumačiti u kontekstu jedne druge Petrovićeve sintagme, autentično bivstvovanje ili autentično ljudsko bivstvovanje ta autentičnost očituje se u svim dimenzijama ljudskog opstanka. Autentično je sve ono u čemu ljudska bića ozbiljuju svoje mogućnosti, sve ono u čemu se emancipiraju od svih mogućih, zatečenih ili novostvorenih oblika otuđenja, uključujući tu napose samo otuđenje i postvarenje govorilo se sa strane onih koji, čiji se motivi nipošto ne mogu označiti kao dobro, dobronamjerni, kako je Gajo Petrović, kao i općento cijeli filozofski krug okupljen oko časopisa Praksis, bio subtilan apologet i propagator službene ideologije jugoslavenskog poretka zasnovanoga na monopolu komunističke partije odnosno kasnije preimenovane u Savez komunista. I čini mi se da ne treba detaljnije prikazivati o kojim se sve u falsificiranjima radilo i tko su sve bili vodeći krivotvoritelji. Međutim, kako je to na jednom portalu adekvatno formulirano Petrovićeva filozofija temelj je pronalazila u preispitivanju vlastitih postupaka i autorefleksivnosti iz koje je proizašlo i njegovo tumačenje socijalističkog samupravljanja kao puno šireg pojma od pozicije radnika na poslu. Stvaranjem sustava direktne demokracije na svim područjima ljudskog djelovanja. A prvi objekt njegove kritike bio je upravo jugoslavenski socijalizam ili e, faktičko stanje e, pored kakav je oblikovan, a na što se nadovezivala i njegova kritika nacionalizma. Možda i nije neophodno spominjanje ključne sintagme koja se provlači kroz opus Gaje Petrovića, a kojom je programski iskazana jedna od bitnih odredica njegova misaonog napora ali u širem smislu ujedno i intencija cjelokupnog pokreta okupljenoga oko časopisa praksis a ta sintagma je bespoštedna kritika svega postojećeg takvu kritiku koju on jasno razgraničava od kritizerstva on dosljedno primjenjuje i na uspostavljenu zbilju samoupravnog socijalizma, što bi prema jednom od vodećih ideologa i vlasodržaca tog samoupravnog socijalizma, Vladimiru Bakariću, imalo biti ocijenjeno kao falsifikat, jer se prema Bakariću Marksova sintagma, bespoštedna kritika svega postojećega, odnosi isključivo na njemačku zbilju u Marksovim vremenima, pa je nedopušteno da se ona primjenjuje i na zbilju navodno realiziranog socijalističkog ideala. A možda najbolji odgovor na pitanje u koje mjeri ta kritika postojeće zbiljnosti oblikovana u okružju praksisa, čiji je Gajo Petrović bio najistaknutiji predstavnik, uistinu bila radikalna, može ponuditi uvid u reakcije koje su u redovima tadašnje nomenklature izazivali i praksis i kočulanska ljetna škola. A te e, reakcije se nipošto nisu ograničavale na kritiku takozvanog abstraktnog humanizma. A s druge strane, danas se često može čuti, kako je praksis bio u ideologijskoj funkciji tadašnje vlasti. A koliko su te optužbe besmislene? Pokazuje veći polemika koju je Gajo Petrović vodio s jednim od vodećih predstavnika Saveza komunista Veljkom Vlahovićem još davne 64. godine u Novom Sadu, osporivši Vlahovićeve teze o otuđenju, te time na neki način osporivši i idejni monopol partije. A ona je već spominjani Vladimir Bakarić povezat će praksi sovštinu ovštinu s Imrom Nađem i događajima u Mađarskoj 56. godine kao i s Milovanom Đilasom. Pri čemu će kritiku staljinizma, osnovno neostaljinizma, izjednačiti sa antikomunističkom kritikom socijalizma kao takvoga. Dok će budući predsjednik Hrvatskog sabora u vrijeme Franje Tuđmana, Vlatko Pavletić, praksisovsku kritiku stalinizma ocijeniti kao pokuše destruiranja samih temelja uspostavljenog poretka. Evo mislim da je to sasvim dovoljno o e, izjednačavanju praksisa s oficijalnom ideologijom onoga što se zvalo samoupravni socijalizam. Ali još uvijek nismo odgovorili na bitno pitanje. Što je ključno u opusu Gaje Petrovića? Ako bih se morao opredijeliti da na to pitanje odgovorim jednom riječju, onda bih rekao da je ključan pojam pojam slobode. A tom je pojmu, odnosno bolje rečeno problemskom kompleksu koji se oko tog pojma oblikuje, Gajo Petrović posvetio i svoju posljednju za života objavljenu knjigu. A njegova najpreciznija formulacija slobode Sažeta je u stavu koji glasi kao biće prakse čovjek je biće slobode nema slobode bez čovjeka niti ljudskosti bez slobode Međutim taj pojam slobode ne bismo nikako smjeli razdvajati niti od njegova subjekta onoga što naš misao formulira terminom čovjek kao i od organske cjeline u kojoj ga on oblikuje. A tu cjelinu određuju konstitutivni pojmovi prakse, otuđenja, razotuđenja i revolucije. Ako je revolucija, da kako u onom već ranije naznačenom spekulativnom otoantropologijskom značenju smiso bivstvovanja onda je sloboda imanentan konstituens revolucije. Zbog toga bi se moglo ustvrditi da je ključno za Gari Petrovića ključan pojam, pojam slobode. I na posljedku, što danas opus Gaje Petrovića znači? Ako je nekomu stalo do slobode ne e, u ideologijskom, proklamativnom, utilitarnom ili nekom drugom reduciranom smislu, nego u smislu punoće potencijala pojma slobode, onda to dijelo od čijeg se tvorca navršava 30 godina od njegova napuštanja nas ovdje, mora ozbiljno uzeti u obzir prije svega kao nadahnuće za daljnje mišljenje a potom premda ne u manjoj mjeri i kao model preciznog logički apsolutno konzistentnog i misaono korjenitog načina na koji mišljenje zahvaća svijet da bi svijet dospio do bar minimuma imanentnih mogućnosti da bude bolji i drugačiji evo zahvaljujem na pažnju.